Godine 1299. Mongolska vojska je umarširala u sjevernu Indiju očekujući još jednu laku kampanju. Nikada nisu bili zaustavljeni. Nijedan zid nije bio dovoljno visok. Nijedna vojska nije bila dovoljno disciplinirana. Povijest vam govori da postoji samo jedan završetak ovakve priče. Ali onda se događa nešto neočekivano. Mongoli ne slome Delhi. Delhi slama obrazac. Dobrodošli na Great History, kanal gdje zaboravljene bitke, neočekivani obrati i odlučujući trenuci preoblikuju čitava carstva. Ako ste ovdje novi, pretplatite se, jer ovakve priče pričamo svaki dan. Večeras raščlanjujemo bitku koja je sve promijenila, sukob kod Kilija. Nije to priča o bezobzirnim herojstvima, već o disciplini, logistici i hladnim odlukama donesenim pod pritiskom. Odlukama koje su tiho prepisale povijest, jer ovo nije samo o tome kako je Delhi preživio Mongole. Radi se o tome zašto Mongoli uopće nikada nisu osvojili Indiju. Više od 1 stoljeća, mongolska prijetnja indijskom podkontinentu nije bila daleka glasina. Bila je konstantna, iscrpljujuća stvarnost. Od 1921. sve do 1427. valovi mongolskih vojski su neprestano probijali sjeverozapadnu granicu, pretvarajući obranu granice u najhitniju odgovornost delhijskih sultana. Suvremeni kroničari su bili vrlo jasni u ovoj točki. Ako vladar nije mogao držati sjeverozapad, nije mogao ni tvrditi da vlada. Nakon što se veliko mongolsko carstvo raspalo, opasnost nije nestala. Jednostavno je postala usmjerenija. Čagatajski kanat sa sjedištem u Srednjoj Aziji pojavio se kao glavni izvor pritiska na Indiju. Pod vodstvom Dua Kana, mongolske snage su pokretale česte upade u Pandžab. Većina ovih ranih napada, posebno onih prije 1999. bili su u suštini pljačkaški pohodi velikih razmjera. Brza konjica bi prešla granicu, opljačkala gradove i okolicu i povukla se prije nego što bi se mogao organizirati odlučujući odgovor. Dosadno, skupo, ali ne egzistencijalno. To se dramatično promijenilo krajem 13. stoljeća. Godine 1299. Dua Kan je poslao svog sina Kutluga Hvarazm Šaha na čelo onoga što je očito bila drugačija vrsta ekspedicije. Ovo nije bio pljačkaški pohod zamišljen da zgrabi bogatstvo i nestane. Ovo je bio pokušaj osvajanja i vladavine delhijskim sultanatom. Sama veličina govori koliko je to bilo ozbiljno. Srednjovjekovni kroničari, pišući u Alarmu, naveli su zapanjujuće brojke. 200.000 mongolskih ratnika. Moderni povjesničari, oprezniji i utemeljeni u logistici, obično prepolove tu brojku. Čak i tako, procjene od oko 100.000 vojnika još uvijek opisuju ogromnu vojsku po srednjovjekovnim standardima. Da to stavimo u perspektivu, mnoga europska kraljevstva tog vremena mučila su se da postave čak i 20.000 ljudi. I postojao je još jedan, još više rječit znak mongolskih namjera. Ova vojska nije putovala sama. Izvori bilježe da su žene i djeca pratili snage, što gotovo nikada ne vidite u čistom pljačkaškom pohodu. Taj detalj je važan. Signalizira naseljavanje, okupaciju, budućnost, ne samo pljačku. Još upadljivije kako su Mongoli napredovali prema Delhiju, namjerno su izbjegavali pljačkanje gradova i sela duž svog puta. Ta suzdržanost je bila promišljena. Ne paleš imovinu koju planiraš posjedovati. Umjesto da se zaglave napadajući utvrđene granične postaje poput Dipura ili Samane, mongolska vojska ih je jednostavno zaobišla. Brzina je bila oružje. Jurili su ravno prema Kiliju, nedaleko samog Delhija. I kada su se tamo pojavili, panika se proširila prije stolnicom. Tržnice su prevrile dok su ljudi jurili kupovati zalihe. Džamije i ulice prepune izbjeglica, cijene su skočile kako je strah uzeo maha. Mongoli više nisu bili daleki granični problem, bili su pred vratima. Sam psihološki šok prijetio je destabilizacijom sultanata. Ovo je prisililo Alaudina Kilija na brutalan strateški izbor. Znao je da se sakrivanje iza delhijskih zidova nije rješenje. Dugotrajna opsada, čak i ako bi grad izdržao, uništila bi gospodarstvo.
razbila javno povjerenje i potaknula pobunu. U srednjovjekovnoj politici percepcija je bila gotovo jednako važna kao i pobjeda. Sultan koji bi djelovao uključeno mogao je izgubiti prijestolje bez jedne izgubljene bitke. Zato je Alaudin donio visokorizičnu odluku. Umjesto čekanja izmarširao je. Uzeo je delhijsku poljsku vojsku i krenuo prema Kiliju kako bi se izravno suočio s Mongolima. Bila je to kocka izgrađena na disciplini i organizaciji. Alaudin se kladio da strukturirana, centralno kontrolirana vojska koja se bori na odabranom terenu može zaustaviti čak i ogromnu mongolsku silu prije nego panika preraste u kolaps. Alaudinov najveći problem nije bila hrabrost ili taktika. Bila je logistika. Kako održavati ogromnu stalnu vojsku na terenu, desetke tisuća ljudi, bez bankrotiranja države? Većina srednjovjekovnih vladara nije mogla. Oslanjali su se na privremene obveze koje su se raspuštale nakon kampanje. Alaudin je otišao u suprotnom smjeru. Njegovo rješenje bilo je radikalno i duboko autoritarno. Čvrsta državna kontrola gospodarstva. Uveo je agresivan sustav tržišne regulacije, posebno na hranu, žito, konje i svakodnevne potrepštine. Cijene su bile fiksne, često ispod čak i predkhalijevskih razina. Trgovci su bili pod nadzorom. Gomilanje je bilo kažnjavano. Krijumčarenje je bilo gušeno. Bilo je surovo, ali funkcioniralo je. Osnovni konjanik u Alaudinovoj vojsci zaradio je oko 234 tanke godišnje. To je niska plaća. Ali budući da su cijene umjetno držane niskim, ta plaća je zapravo išla dalje nego veće plaće pod slobodnim tržištem. Vojnici su mogli priuštiti hranu, opremu i svakodnevni život bez nemira. Vojska je ostala lojalna, nahranjena i spremna. Zapravo, Alaudin je stvorio vrstu neizravnog poreza na civilno društvo. Stanovništvo je apsorbiralo ekonomski pritisak, dok je država preusmjeravala resurse u obranu. Ta stabilna financijska baza omogućila je nešto besprecedentno. Ogromnu vojsku koja se nije raspustila između invazija. Sam novac nije bio dovoljan. Alaudin je znao da korupcija može iznutra ispraziti čak i najveću silu. Zato je profesionalizirao vojsku na načine koji djeluju iznenađujuće moderno. Uspostavio je stalnu, dobro obučenu stalnu vojsku, uvijek u pripravnosti. Nema jurnjave da se regrutira kada mongolski konjanici prijeđu granicu. Dva sustava su bila ključna. Prvo je bilo dag, žigosanje konja. Svaki konjički konj bio je službeno obilježen tako da časnici nisu mogli potraživati plaćanje za slabe, iznajmljene ili imaginarne konje. Drugo je bio hehra, detaljni fizički opisi vojnika. Ovo je sprječavalo zapovjednike da izmišljaju vojnike duhove kako bi otkidali plaće. Ove mjere zvuče birokratski i bile su, ali su imale bojišne posljedice. Kada je Alaudin slao vojsku na sjever, znao je točno koliko stvarnih ljudi i konja se pojavljuje. Alaudin se nije oslanjao samo na poljsku vojsku. Ojačao je stare utvrde i izgradio novu obranu duž sjeverozapadne granice, postavljajući ih pod iskusne zapovjednike. Ove utvrde su usporavale mongolske napredovanja, prikupljale obavještajne podatke i kupovale vrijeme. Vrijeme koje je bilo važno samo zato što je centralna vojska mogla brzo reagirati. I reagirala je. Kada su Mongoli pod Kutlugom Kvarazm Šahem napredovali prema Delhiju 1299. Alaudin čak nije bio u prijestolnici. Bio je na kampanji u Guđaratu. U većini srednjovjekovnih država to bi bilo katastrofalno. Ali Delhi se nije smrznuo. Zahvaljujući stalnoj vojsci i centraliziranoj logistici, Alaudin je mogao brzo okupiti između 30.000 i 70.000 vojnika i marširati ih prema Kiliju, gdje će se suočiti s mongolskom silom od otprilike 100.000. Ta vrsta brzine mobilizacije bila je gotovo nečuvena u to vrijeme. Vojska potencijalno nadbrojena 3:1 bila je okupljena ne u panici, ne nakon mjeseci odgode, već brzo, promišljeno i s povjerenjem. To nije bila sreća. To je bio dizajn sustava.
Čak i bojišna pobjeda ne znači ništa ako je ne možete ponoviti. Alaudinova genijalnost nije bila samo zaustavljanje jedne mongolske invazije. Bilo je izgraditi državu koja može zaustaviti sljedeću i onu nakon toga. I Mongoli, usprkos svojoj brzini i teroru, upravo su trebali otkriti da se Delhi pretvorio u nešto s čim se rijetko susreću. Ratni stroj koji ne ostaje bez vremena. Krajem 1999. je bitka se dogodila točno pred vratima Delhija, dovoljno blizu da su ljudi u gradu mogli osjetiti opasnost. Ovo su bili Mongoli koji su stajali na udaljenosti udara od prijestolnice. I svi su znali što to obično znači. Ali ono što su Mongoli vidjeli kod Kilija nije bila vrsta vojske koju su navikli lomiti. Alaudin Khilji je osobno zapovjedao delhijskom vojskom i to samo po sebi govori koliko je trenutak bio ozbiljan. Umjesto raspoređivanja svojih snaga u labave, brzo kretuće jedinice, one kakve su Mongoli očekivali, rasporedio ih je u čvrstu, kohezivnu borbenu formaciju izgrađenu posebno da se odupre mongolskoj mobilnosti i okruženju. Podijelio je svoju vojsku u 5 glavnih divizija, svaka s jasnom ulogom. Na lijevom krilu stajao je Nusrat Khan, na desnom krilu bio je Hizabudin Zafar Khan podržan hinduskim ratnicima, koji su bili potpuno integrirani u sultanatski vojni sustav. Sam Alaudin je držao centar, usidrujući liniju. Alp Khan je zapovjedao prednjom stranom dok je Uluh Khan čekao iza s rezervnim snagama. Cijeli postav bio je dizajniran da radi jednu stvar iznad svega. Ostati zajedno. Mongolske pobjede obično su počinjale kada su se neprijateljske formacije razvukle, slomile ili progonile predaleko. Alaudinova formacija im je uskratila taj otvor. Pravi šok kod Kilija došao je iz kombinacije koju Mongoli gotovo nikada nisu susreli u svojim klasičnim kampanjama. Ratni slonovi i teško oklopljena konjica. Delhi je rasporedio otprilike 700 ratnih slonova. Zamislite to na trenutak. Stotine masivnih životinja, svaka oklopljena, uzdižući se nad ljudima i konjima. Ovo nisu bili samo oružja, bili su sidra, pozicionirani ispred ili između divizija. Slonovi su djelovali poput živih zidova. Za mongolsku laku konjicu, čija je snaga dolazila iz brzine, bočnog napada i vatre iz projektila, ovo je bila noćna mora. Ne možete lako jahati oko linije slonova. Ne možete je zastrašiti strijelama. I psihološki konji paničare oko slonova. Mongoli su iznenada bili primorani na nešto što su mrzili. Ili održavati distancu, ili se boriti izravno. Zatim je došao drugi sloj zamke. Delhijeva oklopljena jurišna konjica bila je izgrađena za izravan sudar. Ovi jahači su nosili teške oklope i borili se u discipliniranim formacijama. Normalno bi mongolski konjički strijelci omekšali neprijatelja strijelama, polako ih iskrvareći prije nego što se približe. Ali ovdje ta logika je propala. Strijele su se mučile probiti oklopljene redove. Formacija se nije raspršila i kada je delhijska konjica jurišala, to nije bila labava potjera. Bio je to fokusiran, drobljeći udar. Ako Mongoli nisu mogli probiti liniju s distance, morali su prihvatiti blisku borbu. A u bliskoj borbi slonovi i oklopljena konjica nadmašuju brzinu. To je bila teorija. Zatim ju je bitka testirala. Otvarajuća drama kod Kilija bila je usredotočena na Zafar Kana. Imao je osoban račun za podmiriti. Ranije kod rijeke Džamuze okusio je poraz protiv Mongola. Kod Kilija vidio je svoju priliku. Ne čekajući Alaudinove izravne naredbe, Zafar Kan je pokrenuo žestok juriš protiv mongolskog lijevog krila, kojim je zapovjedao Hajlak. U početku je to funkcioniralo. Mongolsko lijevo krilo se srušilo pod samom nasilnošću napada. Na trenutak izgledalo je kao proboj, ali onda je došla zamka. Mongoli su se namjerno povukli koristeći svoj čuveni lažni povlačenje. Zafar Kan, gonjenim pulsom i ponosom, progonio je predaleko.
Njegova divizija postala je izolirana od glavne delhijske vojske. To je onda kada je Tarki udario sa zasjednom silom od 10.000 ljudi. Opkoljen i odsječen, Zafar Hanu je ponuđena prilika da se preda. Prema izvorima, Kutlug Hvarazmšah mu je čak ponudio mjesto među Mongolima. Zafar Han je odbio. Borio se dok nije bio ubijen. Na površini to je bio gubitak bolan. Suvremeni kroničar Zijaudin Barani iznosi oštru optužbu. Tvrdi da sultan Alaudin Hilji i njegov brat Uluh Khan namjerno nisu poslali pojačanje, ne zato što nisu mogli, već zato što nisu htjeli. Prema Baraniju, bili su ljubomorni na Zafar Khanovu popularnost i bojišnu reputaciju i pustili su ga da umre radije nego da riskiraju da postane politički rival. To zvuči dramatično i vjerojatno je tako bilo zamišljeno, ali moderni povjesničari obično vide nešto drugo. S strateškog gledišta, Alaudinova suzdržanost mogla je biti namjerna. Upućivanje rezervne vojske, posebno Uluh Khanovih snaga, u kaotičnu lokalnu borbu moglo je izložiti cijelu vojsku delhijskog sultanata okruženju. Mongoli su se specijalizirali upravo za tu vrstu zamke. Držeći se po strani, Alaudin je očuvao jezgrenu silu koja brani sam Delhi. Drugim riječima, Zafar Hanova smrt možda nije bila osobna izdaja, već hladna kalkulacija. I politika nakon toga nam govori puno. Usprkos Zafar Hanovoj hrabrosti i šteti, koju je nanio Mongolima, bio je tiho izbrisan iz službenih dvorskih kronika. To nije bila nesreća. Alaudin je slao jasnu poruku. Poslušnost i centralizirano zapovjedanje bili su važniji od pojedinačnih herojstava. U delhijskom sultanatu pobjeđivanje kao sustav bilo je važnije od slavnog umiranja prema vlastitim uvjetima. Ali evo preokreta. Zafar Hanov juriš već je učinio svoju štetu. Mongoli su pretrpjeli teške gubitke i, što je još važnije, bili su prisiljeni uključiti rezerve daleko ranije nego što je bilo planirano. Njihove formacije bile su izložene. Njihov ritam bio je poremećen. Čisti kontrolirani mongolski borbeni plan počeo se raspadati. Ono što je izgledalo kao bezobzirna žrtva postalo je nešto sasvim drugo. Signal. Po prvi put u generacijama Mongoli su se suočavali s indijskom vojskom koja se nije slomila, nije paničarila i nije ih se bojala. Zafar Khanova smrt postala je dokaz ne slabosti već novog samopouzdanja unutar delhijske vojske. A bitka još nije bila gotova. Nakon što je Zafar Khan bio ubijen, dogodilo se nešto čudno. Ništa se nije dogodilo. Drugi dan je prošao, zatim treći dan bez većeg mongolskog napada. Bez pokušaja da se iskoristi njihov lokalni uspjeh. Za vojsku poznatu po zamahu i stalnom pritisku, ta pauza je crvena zastava. Sugerira da je nešto bilo pogrešno, vrlo pogrešno, unutar mongolske komandne strukture. To nas dovodi do prvog glavnog objašnjenja. Većina modernih povjesničara, uključujući Petera Jacksona, slaže se oko jednog odlučujućeg faktora. Kutlug Hvarazmšah, mongolski zapovjednik i čagatajski princ, bio je teško ranjen bilo tijekom borbi ili kratko nakon toga. Umro je nedugo zatim. Taj gubitak se ne može precijeniti. U mongolskom ratovanju jedinstvo zapovjedanja bilo je sve. Vojska nije funkcionirala kao labava koalicija. Ovisila je o jasnom autoritetu na vrhu. Gubiti vrhovnog zapovjednika u trenutku kontakta u kombinaciji s neočekivano jakim otporom stvorilo je paralizu. Naredbe su se usporile. Odluke su zastale. Zamah je isparavao. Jednom kada je Kutlug Hvarazmšah bio izvan slike, mongolska vojska više nije imala samopouzdanja da sve riskira na konačnom napadu protiv potpuno netaknute delhijske obrane. I to oklijevanje bilo je fatalno za njihovu kampanju. Sam gubitak vodstva ne objašnjava sve. Ono što je zaista prisililo Mongole da se povuku, bilo je nagomilavanje pritisaka koji su svi udarali odjednom. Prvo, vodstvo je nestalo. Bez Kutluga Hvarazmšaha nije bilo jasnog smjera. Drugo, taktički šok. Mongoli su se suočili s nečim što nisu potpuno očekivali. Disciplinirana oklopljena konjica
i ratni slonovi podržani stabilnom obrambenom formacijom. Delhi nije progonio, nije se predaleko izvukao, apsorbirao je udar i izdržao. Treće, i ovo je kritično, logistika. Čak i mongolske vojske imale su granice. Živjele su od mobilnosti, brzine i stalnog pokreta. Sjediti izvan Delhija danima bez zajamčenih zaliha guralo ih je prema njihovom operativnom stropu. Konji su trebali hranu. Ljudi su trebali hranu. Što su duže čekali, njihova situacija je postajala opasnija. I evo tihog sjaja Alaudinove strategije. Nije morao u potpunosti poraziti Mongole. Samo je trebao ne izgubiti. Držeći formaciju i odbijajući prihvatiti mamac nakon Zafar Hanove smrti, Alaudin je dopustio da vrijeme postane njegovo oružje. Svaki dodatni dan izvan Delhija učinio je mongolsku poziciju slabijom, ne jaču. Do treće noći Mongoli su razumjeli rizik. Ostani duže i mogli bi se suočiti s gladovanjem, neredom ili čak protunapadom pod gorim uvjetima. Zato su učinili nezamislivo. Povukli su se. Mongolsko povlačenje nije bila pobjednička parada za Delhi, ali je bilo nešto, moglo bi se reći, važnije. Dokaz obrambene formule koja funkcionira. Održi disciplinu, zaštiti jezgrene snage, odbij bezobzirnu potjeru, dopusti logistici i vremenu da kazne napadača. Kili je bio pobjeda, ali je također bio i upozorenje. Mongoli su prodrijeli duboko točno do periferije Delhija. To samo po sebi reklo je Alaudinu nešto neugodno. Čak i kada pobjediš, ne možeš se oslanjati na otvorene bojišne bitke da zauvijek zaštite tvoju prijestolnicu. Zato je učinio nešto smjelo i skupo. Između 1303. i 1304. Alaudin je naredio izgradnju utvrde Siri, ne samo tvrđave, već cijelog vojnog garnizonskog grada izgrađenog posebno da brani Delhi od budućih mongolskih napada. Razmislite o tome kao o stalnoj prednjoj bazi. Zidovi, trupe, skladišta zaliha i zapovjedna infrastruktura, sve je dizajnirano za jednu svrhu, zaustaviti Mongole namrtvo. A zatim tu je legenda. Povjesničar iz 16. stoljeća Firišta bilježi jezovitu priču da ime Siri dolazi od Sir, što znači glava, jer su odrubljene glave oko 8000 ubijenih Mongola navodno bile zakopane ispod temelja i zidova utvrde. Je li to doslovno istinito? Možda, možda ne. Ali to je gotovo nevažno. Ono što je važno je ono što priča signalizira. Delhijski stav se promijenio. Ovo više nije bila pasivna obrana. Bila je namjerna, nemilosrdna i psihološka. Poruka je bila jasna. Prelaskom na teritorij sultanata nećete samo biti pobjeđeni. Bit ćete izbrisani i vaš poraz će biti stavljen na prikaz. Kili nije preko noći okončao mongolski pritisak. Napadi i invazije nastavljeni su 1303., 1305. i 1306. Ali evo razlike. Nakon Kilija, Delhi je bio spreman. Alaudinove ekonomske i vojne reforme, posebno njegove čvrste kontrole tržišta, značile su da sultanat sada može održavati veliku stalnu, dobro plaćenu vojsku, bez financijskog kolapsa. To je ogromno. Većina srednjovjekovnih država to nije mogla priuštiti dugo. Delhi je mogao i rezultati to pokazuju. Vrhunac je došao 1306. kada je velika mongolska sila bila presretnuta blizu rijeke Ravi. Pod zapovjedništvom Malika Kafura, delhijska vojska nanijela je razorni poraz, ubivši procijenjenih 60,000 mongolskih vojnika. To je bilo uništenje u razmjerima koje su Mongoli bili navikli nanositi drugima, ne primati sami. Nakon toga dogodilo se nešto izvanredno. Mongoli su prestali pokretati invazije velikih razmjera u Indiju tijekom Alaudinove vladavine. Njihova aura neporazivosti, izgrađena desetljećima od Kine do istočne Europe, nestala je, barem u indijskom kontekstu. I Delhi je prešao u ofenzivu. Nakon smrti Dua Kana, Alaudin je promijenio strategiju. Guverneri poput Malika Tuhluka iz Dipalpura počeli su pokretati redovne napade na mongolske kontrolirane teritorije u onome što je sada Afganistan.
Dinamika moći se okrenula. Delhi više nije čekao udar. Uzvraćao je. Ovaj stalni pritisak gurnuo je sultanat u stanje gotovo totalnog rata. Društvo je postalo više militarizirano. Disciplina se stvrdnula, odmazde su postale brutalne, uključujući kazne usmjerene protiv obitelji mongolskih vojnika. Nije bilo lijepo, ali je bilo učinkovito. I na kraju, to je razlog zašto Delhi nikada nije bio osvojen od strane Mongola. U trenutku kada je velik dio Euroazije već pao, Alauddin Khilji je svoju prijestolnicu pretvorio u tvrđavu, svoje gospodarstvo u ratni stroj i svoju vojsku u sustav koji je mogao apsorbirati, prilagoditi se i uzvratiti udarac. I tu se priča vraća na početak. Ako ste našli ovu analizu korisnom, lajkajte video. To zaista pomaže kanalu da dosegne više ljubitelja povijesti poput vas i volio bih čuti od vas u komentarima. Koju bitku, carstvo ili povijesnu figuru trebamo sljedeće analizirati? Čitam svaki komentar i vaši prijedlozi izravno oblikuju buduće videozapise na ovom kanalu. Ako uživate u dubokoj, na dokazima zasnovanoj povijesti ispričanoj kao priča, pretplatite se i uključite obavijesti kako ne biste propustili sljedeću epizodu. Hvala na slušanju i vidimo se u sljedećoj.